Idemo uživo do Zagreba, tamo je Josip Šarić. Koje je najveće, Josipe, iznenađenje ovih euroizbora i kakve reakcije stižu iz stranaka? Pa najveće iznenađenje je, dakle, bivši sudac Trgovačkog suda Mislav Kolakušić, koji se u politiku uključio prije svega nekoliko mjeseci. On je nastupao dosta bahato i arogantno. On je najavljivao kako će sigurno ući u Europski parlament, ali je najavio i kako će biti izabran za predsjednika države krajem godine i kako će osvojiti parlamentarnu većinu iduće godine. Za sada je prvi cilj ostvario. To zaista je iznenađenje. Ne samo da je na trećem mjestu, nego što je, barem prema izlaznim anketama, osvojio više od 8% glasova, no večeras od njega nećemo čuti niti slova o tom uspjehu, jer on je odlučio ignorirati sve medije. Nema nikakav izborni stožer, niti skup. Samo je SMS-om poručio da on vikend provodi sa svojom obitelji i da će biti vremena za razgovor. Što se tiče ostalih stranaka, veliki uspjeh su postigle, dakle, takozvane suverenističke, nacionalističke stranke, stranke čiji je glavni moto Hrvatska da u Europskoj uniji, ali što manje Europske unije u Hrvatskoj. Oni su uglavnom imaju neku zajedničku, možemo reći, agendu, to je da se protive ulasku u Schengen, protive se uvođenju eura, traže jaču kontrolu prema migrantima i izbjeglicama na hrvatskim granicama. Oni su osvojile po jedan mandat, ako tu možemo uvrstiti, dakle, i Živi zid među njih. A što se tiče HDZ-a, on je na onih željenih 5 mandata, ali je činjenica da prema izlaznim anketama dobiva manje od 24% glasova, što je svakako ispod svih očekivanja. Prema svim predizbornim anketama HDZ je imao ili trebao dobiti više od 30%, no hoće li to biti na kraju, vidjet ćemo kad izađu službeni rezultati. Posljednji mandat trenutačno po izlaznim anketama osvaja Amsterdamska koalicija, no taj mandat je uvjetan. Dakle, Hrvatska bira 12 eurozastupnika, ali će ih u Europski parlament sada ići 11, a taj 12 će doći u Europski parlament kada i ako Velika Britanija jednom napusti Europsku uniju. Dodajmo ovome da je Državno izborno povjerenstvo, koje ne smije objavljivati rezultate, za sad izašlo sa novim podacima o odazivu. Trenutno je na pola obrađenih biračkih mjesta taj projicirani odaziv iznad 28%. Prema nekakvim projekcijama očekuje se da će ipak izlaznost biti veća od 31%, što bi za 6% poena bilo više nego na prošlim europarlamentarnim izborima 2014. godine. Neke reakcije svakako smo zabilježili, pa ćemo o tome u nastavku. Hvala puno. Javio se iz Zagreba Josip Šarić.